U jednom mirnom selu, među brežuljcima i livadama, punim cvijeća, živjela je djevojčica po imenu Lana. Imala je 8 godina, krupne plave oči koje su uvijek tražile nebo i ruke koje su neprestano crtale. Papir, zidovi, komadi drveta, čak i stari tanjuri. Sve je to Lani služilo kao platno. Ipak najviše je sanjala da slika na pravome platnu, velikom bijelom gdje bi mogla miješati boje, onako kako ih je vidjela u snovima. Šarenilo u njenom životu bilo je sasvim drugačije. Svaki put kad bi pokazala svoje slike drugima, naišla bi na podsmijehe, posebno od Marka i Nere, koji su bili njeni prvi susjedi. Oni su stajali iza nje, smijali se dok slika. Opet praviš ti svoje mrmja, Lana. Rugala se Nera. To nije slikanje, to je proliven sok. Nemaš ti ruku za umjetnost. Vidiš kako pravi slikari slikaju. Sve je jasno, drvo je drvo, sunce je sunce. Ti misliš da će neko platiti da gleda to što ti radiš. To niko neće ni okačiti o frižider. Možda se vama ne sviđa, ali meni jeste lijepo i neću protestati. Samo sanje slikarice bez platna. Lana bi tad sklonila boje i sjela ispod krošnje jednog velikog hrasta. Nije plakala, ali srce bi joj bilo tiho. Jedina koja ju je uvijek podržavala bila je njena prijateljica Sara. Lana, tvoje slike su čarobne. Ja u njima vidim vjetar, vidim osjećaje, samo nastavi. Hvala Calo, zbog tebe nikad ne odustajem. Lana bi joj se nasmiješila. Sara je jedina vidjela ono što drugi nisu mogli, snove u bojama. Zar vam nije dosadno stalno se rugati? Lana ima nešto što vi nemate, maštu i hrabrost. Hrabrost da branila sama sebe. Ne, hrabrost da vjeruje u ono što voli. I znate šta? Meni su njene slike ljepše od svih dosadnih pejzaža koje crtate vi. Jednog toplog popodnevna selo je posjetio stranac. Ime mu je bilo gospodin Emil, a u selu se ubrzo pročulo da je on jedan od najvećih svjetskih slikarskih kritičara. Došao je sasvim slučajno. Tražeći stari dvorac u blizini, pogriješio je put i završio u njihovom malom mjestu. Šetajući selom spazio je na drvenu šupu koja mu je privukla pažnju obojanom fasadom. U toj šupi Lana je držala svoje slike. Vrata su bila napola otvorena, a unutra čitav svijet boja. Gospodin Emil je ušao tiho, kao da ulazi u muzej snova. Nevjerovatno. Taman tad je naišla Lana, noseći novu sliku u rukama. Izvinite, gospodine, to je samo moje. Ti su ovo slikala. Pitao je iznenađeno. Lana je klimnula. Ovo je nešto što još nisam vidio. Miješanje boja pokraj kista, ovo je sasvim nova tehnika slikanja. Ovo je pravo otkriće. U tom trenutku Marko i Nera su naišli i vidjeli Lanu kako razgovara s nepoznatim čovjekom. Što se ovdje dešava? Sad će i njega začara sa svojim mrmama. Možda traži gdje da baci te slike. Ali gospodin Emil se okrenuo prema njima. Djeco, upravo ste svjedočili rađanju prave umjetnice. Ova djevojčica ima talent koji se rijetko viđa. Svi su ušutjeli. Mislili smo da su to samo šarene linije. Nismo znali. Nije važno što ste govorili. Ja sam znala što osjećam kad slikam i to mi je bilo dovoljno. Narednih dana Emil je organizirao izložbu u velikom gradu. Lana je prvi put vidjela svoje slike u ogromnoj galeriji, okružene svjetlima ljudima, fotoaparatima. Njena slika, Šapat vjetra, proglašena je najboljom apstraktnom slikom godine. Marko i Nera su došli na izložbu. Stajali su tiho gledajući slike koje su prije ismijavali. Marko pokajnički reče: Lana, izvini, nismo znali da si tako posebna. Zavedili smo ti jer si bila drugačija.
ali tvoja hrabrost nas je naučila nešto važno. Prišla im je Lana bez ljutnje u glasu. Znam da niste vjerovali, ali ja jesam. Tog dana Lana je naučila najvažniju lekciju. Vaši snovi ne moraju da se svide svima, ali ako budete uporni, uspjet ćete da ih oživite. A boje iz Laninih snova konačno su oživjele i zablistale.